Dobro dan i dobrodošli na još jedan video HNA. Danas ćemo vam pokazati kako da kupujete igru sa neke druge stranice koja u stvari nije Steam. Znači, stranica se zove G2A. Prvo, razlog zašto bi išli na tu stranicu kupovati to i riskirati kupnju sa neke druge stranice. Evo, na primjer, danas sam vidio ima jedna igra XCOM koja mene zanima. Znači, to je strateška igra više manje. I danas je na popustu na Steamu 75%, što je dosta dobar popust. Međutim, ja uvijek imam naviku, ako je recimo ovdje popust 75% i ovdje košta 5 eura, najvjerovatnije na G2A košta puno manje. I onda što napravim, dođem ovdje, kopiram ovaj naslov. Kopiram, znači ćemo spustiti, odim na G2A, znači g2a.com se zove stranica, kao što vidite ovdje gore, i ovdje idem paste naslov igre i evo, kao što se ovdje vidi, 1.71 dolar, što je znači nije 1.71 euro, nego je još manje. Idem na ovdje view, pogled, da vidim, znači ovdje možete tražiti bilo koju igru po naslovu. Šta je bitno, znači kad dođete ovdje, nađete svoju igru i to što vas zanima, koja vas već igra zanima, znači jezici, koji su jezici prisutni u toj igri, znači mene zanima engleski i engleski ima i to je meni najbitnije, ako vama treba njemački ili koji god drugi jezik. Ovdje gledate jezike po zastavama koji jesu. Da li je zaključana igra na regiju? Znači ovo je global, znači vrijedi u svim zemljama. Većinom ćete naći igre koje su skroz ono glupo jeftine, ali su regija Rusija, tako da nećete moći tu igru igrati i aktivirati osim ako ste u Rusiji. Platforma, znači gdje je kod, ovdje je Steam, tu može biti PlayStation znak, može biti Xbox, može biti Origin i uglavnom za šta vama paše da kupite kod. Znači sad kupi kod za Steam i što se tiče svega na ovoj stranici, znači meni paše. Ovo su ljudi koji privatno prodavaju te igre. Znači ovo je što kupujete od njih, a ovo je znači najjeftinija od nekoga drugog što možete kupiti. Ovaj kod je on najvjerojatnije kupio na Steamu kad je bilo znači super jeftino ili ne znam odakle točno je dobio kod, uglavnom negdje je dobio kod i sada ga preprodaje i na taj način zaradi recimo par centi ili šta znam. Još jedna stvar koju morate paziti je ovo tu G2A Shield. On košta 1,08 dolara, ja ga uvijek isključim i onda kliknem ovdje I understand, continue without G2A Shield. Shield vam je da ako kod ne radi, da vam odmah automatski G2A vraća pare i onda oni traže od ovoga ko prodaje, onda oni njega ganjaju i vi s tim nemate ništa. Međutim, pošto ja plaćam preko PayPala, ja sam tako onako preko PayPala osiguran, jer mene PayPal štiti, znači ako ja ne dobijem ono što tražim, samo javim se PayPal, oni će vratiti moj novac i onda se oni tamo misle sa onima, s tim prevarantima. Ovo ću baciti ovdje, znači ovo tu bacim kart u kao svoju košaricu. Ok, i sad odmah sam došao u svoju košaricu, mislim odmah me pratila moju košaricu i govori mi šta imam, znači jedan komad od 1.71, shield je isključen, volt, ništa. E sad, ima ovdje discount code, ja ću isprobat kod koji sam vidio na YouTube-u, SING. Ovaj kod bi trebao za sve igre na G2A vrijedit i trebali bi dobiti 3% na popusta na bilo koju igru koju kupujete. Sad ne znam da će to funkcionirati, vidjet ćemo apply. I da, dobio sam popust od 5 centi. Super. Znači ovaj kod važi za sve za sve igre. Znači velikim slovima morate ovdje napisati SING
i to je taj kod koji će vam dati 3%. Ako vi znate još koji kod koji je još jači, super. Morate ovdje kliknuti da ste pročitali sve kondicije, bla bla bla. I idemo na go to. Ovdje morate upisati svoju email adresu od vašeg PayPala. I idemo go to payment. Kada smo došli na payment stranicu, odaberemo PayPal, jer ću sa PayPalom platit. Znači kliknemo ovdje gdje piše PayPal i check out with PayPal. Da, biti će payment fee, znači kao transakcija novca, to isto morate platiti, znači 46 centi, znači sve skupa će me koštat $2.12, što je opet ispod 2 eura. I sad sam došao na svoj PayPal account i govori mi koliko šta košta. Samo kliknem pay, pošto sam već sign in, znači u svoj PayPal account, idem pay i pay now. Kad je plaćanje prošlo, morate se čekat malo da dobijete svoj kod. Kao što vidite ovdje, average je 4 minute i odbrojava se dole, oko 5 minuta je average. Znači standard čekanje da vaš kod vama bude dostavljen, znači sad one provjeravaju da li si platio, s čime si platio i tako to. I onda će vam se poslati vaš kod. Kliknite ovdje get CD key, otvorit će se opet stranica. Ovdje morate kliknut i da ja nisam robot. Pojavit će se kod. Znači idemo uzmite cijeli kod, desni klik, copy. Onda idemo na Steam. Game, activate a product on Steam. Idemo next. I I agree. I ovdje ubacimo paste. Znači desni klik, paste, ubacimo kod, idemo next. On će provjeriti kod, za šta je kod, jer će kod je za x.com, bla bla bla. Idemo finish. I sad kad idemo u library i games i kad tražimo, aha, to će biti ovdje dole, x, evo ga dole, x.com enemy unknown. Sad još samo još trebam skinut i početi igrat. I ovdje, znači, zatvorimo Steam i ovdje ostavite feedback, znači da li je ključ pozitivan ili nije. Znači, ok, ja ću staviti pozitivan i napišete što god želite, all ok, na primjer. I rate this transaction. I to je to. Hvala svima na gledanju, lajkanju i subscribe-anju i vidimo se u sljedećem videu. Blow it out your ass.